Za kraj ovogodišnje izložbene sezone Galerija Rub u Slavonskom Brodu ugostila je multimedijalnog umjetnika Igora Grubića. Naš večerašnji gost je jedan od najvažnijih međunarodno priznatih suvremenih hrvatskih umjetnika. Kada je u pitanju njegov međunarodno priznati opus, posljednji se dogodio prošle godine. Riječ je o projektu Tragovi nestajanja u tri čina, s čime je Grubić predstavljao Hrvatsku na 58. Venecijanskom bijenalu. U Slavonskom Brodu dolazi s izložbom Studija napuštenog znanja. Referira se na činjenicu da je 90. pa i nadalje velik broj knjiga završavao na otpadu, na smetlištu. Zagrebačke ulice su bile pune knjiga općenito i filozofije, iz filozofije, političke filozofije, sociologije. Pa zapravo sa samim radom sam i postavljao pitanje na neki način šta je sa društvom koje se odriče nekakvih znanja, nekakvih smislenih ideja. Kroz seriju fotografija predstavljeni su dijelovi napuštenih knjiga političke škole u Kumrovcu, koje autor odlučio fotografirati, no isto tako i kaže spasiti dio građe. Tako da mogu reći da nekako sam osobno uspio 400 knjiga spasiti. Knjige je do sada darovao brojnim zainteresiranim pojedincima i knjižnicama, a i izložbu u Slavonskom Brodu prati dio knjižne građe koja je za razgled, no isto tako. Knjige koje slobodno svaki posjetitelj, ako je zainteresiran, može pokupiti, uzeti. Za izložbu u Galeriji Rub predstavio je i eksperimentalni film Spomenik, koji je 2017. godine osvojio prvu nagradu na HT-ovom natječaju za suvremenu umjetnost. U 50-minutnom filmu autor, isključivo koristeći se slikom, atmosferom te dobro razrađenom dramaturgijom, na umjetnički način progovara o sudbini više od 3000 antifašističkih spomenika koji su devastirani početkom 90-ih godina. A onda sam ove velike, monumentalne, prekrasne, abstraktne forme koje su specifične u svijetu, jer mi imamo stvarno jedno modernističko nasljeđe, koje je doista specifično u svijetu, nekako sam pustio i dozvolio zapravo da oni kao da su živi predamnom pripovijedaju svoju nekakvu životnu priču. Grubić svojim radovima šalje poruku o društvu koje zaboravlja, devastira, pritome zauzimajući ponovno stav umjetnika, ne političara. Kroz umjetničke projekte koji u slučaju Igora Grubića najčešće traju godinama, jasno se da iščitati njegov kritički stav prema društveno-političkim događanjima s početka 90-ih. Mislim da su tu uništene nekakve društvene vrijednosti. Uništene su zapravo i ta ideja radničkih prava, ideja solidarnosti, ideja rada za opće dobro koje smo nekako u socijalizmu imali. To u današnjem vremenu zapravo više gotovo uopće ne postoji ona. I mislim da će buduće generacije sve više toga biti sve svjesnije. Igor kritizira društvo, odmiče se od potrošačkog spektakla i depolitizira umjetnost, a to je novi pristup čovječanstvu. Igor Grubić danas je jedan od najuspješnijih međunarodno priznatih hrvatskih umjetnika. Aktivno radi i kao producent te autor dokumentarnih filmova. Koliko je dobro Grubićev rad primljen kod struke i publike uz sudjelovanje na Venecijanskom bijenalu, najbolje govori veliki broj izložbi i gostovanja u Hrvatskoj, no i inozemstvu.